Za naše poduzeće ova izložba je jako važna zbog toga što Clivet je vrlo poznata kompanija u profesionalnom segmentu za velika postrojenja, a dok za rezidencijalni program je recimo nešto novo u ponudi i isključivo recimo ovdje se želimo predstaviti struci da upozna naš proizvodni program koji je kompletan i obuhvaća praktički sve potrebe iz klimatizacije, grijanja i hlađenja. Naša kompanija je orijentirana isključivo na kompletna rješenja, predvodnik je u inovacijama. Znači, na svaki proizvod se gleda kao potencijalnu inovaciju, cilj razvoja je uvijek kao postavljen ajmo reći inovativno rješenje, odnosno svrha. I od te startne točke razvija se proizvod, kada svaki proizvod je unikatan, upravo kao i ovaj ovdje. Jel? Znači, ne rade se kopije, nego se rade originalna rješenja primjenjiva u skladu s vremenom. Jel? A, atmosfera je vesela. Obično od jutra pa prema popodne postaje sve veselije i veselije. Naravno. Znači, svatko koji ima aktivnosti na ovom tržištu preporučio bi da ga posjeti, da se upozna sa novitetima, sa ljudima prvenstveno. Znači, svaki od ovih ljudi je potencijalni kontakt za rješenje mog problema. Jel? Tako da, svi ljudi osim iz Srbije, znači preporučio bi ga i iz regije, kome nije daleko, da dođe, da ga posjeti, da čuje. Znači, ima puno tehničkih informacija i osim na štandovima, tako i na predavanjima. Jel? Tako da je vrlo, vrlo interesantno. Neka se drži dalje. Znači, mladi ljudi, ajmo reći, inženjeri su nekad bili detaljni i temeljiti. Danas je vrijeme površnosti i brzine. Znači, mladi moraju biti strpljivi i tako se graditi, jel? Korak po korak. Eto.